Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Vjerujem da ne postoji nitko tko ne voli dobar pekmez, bez obzira od kojeg voća je napravljen. Pekmez od šljiva jedan je od najpopularnijih, pa ću vam danas pokazati kako ga i sami možete napraviti u domaćoj varijanti. Pa krenimo! Za današnji recept trebamo 3 kg šljiva i 1,5 kg želirnog šećera. Ako se odlučite za veću količinu šljiva ili nekog drugog voća, imajte na umu da želirnog šećera ide u pola manje količine od voća. U sudoper smo nalili vodu i sad ću unutra istresti šljive koje ću svaku pojedinačno oprati i staviti da se ocijedi. Pranje šljiva mi ide puno lakše čim se sjetim finog okusa pekmeza kojeg ću uskoro napraviti. Završavamo sa pranjem šljiva. Malo je potrajalo, ali će se isplatiti. Ova je bila zadnja. Gotovi smo. Šljive ćemo narezati na manje komade. Uzmite nekakav podesan mali nožić s kojim vam je lako rukovati. Komade sami odredite kolike ćete rezati i sebi nabavite neku malu posudicu u kojoj ćete bacati koštice od šljiva. Šljive režemo na komade zajedno sa kožicom koju ćemo poslije usitniti sa štapnim mikserom, a ta kožica će dati posebnu gustoću pekmezu. Ovdje imamo narezano pola smjese i da sebi olakšam, prvo ću ovu polovicu smjese smiksati sa štapnim mikserom. Sad ćemo nastaviti sa rezanjem ostatka šljiva. Završavam sa rezanjem šljiva i sad ću sa štapnim mikserom usitniti šljive do kraja. Usitnili smo šljive. Nije važno ako je ostao koji neusitnjeni komadić jer će se on kuhanjem omekšati i biti će vrlo ukusan. U smiksane šljive dodat ću želirni šećer i uključiti da zakuha. Dodat ću malu količinu pa ću je zamiješati. Evo, dodala sam i drugi dio. Evo, šećer se na ovakav način puno lakše otopi u voću. Evo, ali pazite da ne udahnete ovaj dim jer se jako praši. Uključujem smjesu da zakuha. Dok čekam da ona zakuha, miješam. Prilikom zagrijavanja smjese dolazi do stvaranja ove pjenice koju treba ukloniti sa vrha. Polako mičite pjenicu. Usput malo i promiješajte. Pripremili smo staklene teglice u koje ćemo sipati pekmez, pa ćemo pomalo to i odraditi. Dok je još jako vruć, sipajte ga u tankom mlazu. Tegle nemojte puniti do vrha, nego ostavite da ima malo zraka, s obzirom da će zrak onda sterilizirati vrh same tegle. Zatvorit ćemo joj poklopac i preokrenuti u neku drugu posudu u kojoj će stajati iduća 2 dana.
Sipajući u tegle osjećam fenomenalan miris i već mogu zamisliti ovaj pekmez u nekim buhtlama ili palačinkama. Jedva čekam. Prošlo je 48 sati, otvorila sam pekmez od šljiva i sad ćemo ga degustirati. Ovdje imam pola šnite kruha koja je namazana sa maslacem i pekmezom od šljiva. Meni inače savršena kombinacija za doručak. Možda neće zvučati sasvim skromno, ali ovaj pekmez je savršen. Ako mi ne vjerujete, probajte ga po receptu napraviti i sami. Ako vam se svidio ovaj video, lajkajte nas, šerajte i pretplatite se na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Bye!